Dame i gospodo, dobar vam dan i dobra večer, tu smo već negdje otprilike na onom dijelu između. Dobrodošli u dvorac Sveti Križ Začetje, evo čuli ste i sami, još jednom zahvaljujem dečkima i večeras se dvorcem ori kraj. Dobrodošli na izložbu i otvorenje zapravo izložbe Zvonka Pižira, umjetnika koji u Svetom Križu Začetju nije prvi put, 1976., 83., 89. i evo još jednom 2017. godine. Još jednom vam želim dobrodošlicu i pozvat ću gospodina Kosta, načelnika općine, također da vam se sa par riječi obrati dobrodošlici. Evo, poštovane dame i gospodo, izuzetno je čast i zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti ovdje u Svetom Križu Začetju, u našem dvorcu, uoči samog 49. festivala, to je Tjedna kulture, zabave i sporta. Evo, neka je postala tradicija da uoči samog otvorenja najdemo se negdje za probu ovdje u dvorcu, Svetokriškom dvorcu, napravimo jednu divnu izložbu i ovako se malo podružimo, prekomentiramo kako bi cijeli ovaj tjedan moglo biti i kaj smo sve slušali u prošlom festivalu. Ništa. Pa ja tamo nismo ništa, ali sami sebi postavljamo ljestvicu uvijek nekako više. Meni je drago da imamo opet nove goste, nove stare goste, evo čuo sam i 83. godina mojeg rođenja, opet smo bili tu, žao su se neki dani. Meni je čast i zadovoljstvo da tjedan kreće upravo iz ovoga dvorca. Čast mi je da upravo krećemo s ovom jednom prekrasnom izložbom i da smo krenuli sa domaćim, lijepim, ljubkim riječima. Ja nemam preveć dužil, ja znam da budete vi posjećivali cijeli tjedan koji zabave sporta, da se ne družili i unutar ovoga dvorca, pa malo na sportskim terenima i na borilištima, pa gore malo na pijacu, pa smo neke spili pojeli i na kraju krajeva možda se popevali i podružili. Ja vas sve skupa još jedanput pozdravljam i pozivam da sudjelujete u našem festivalu cijeli tjedan, onako kako po Svetom Križu bude i cijeli mjesec i kako bude cijele ljete. Evo, toliko od mene, poslije sam još malo podružili, gospođa Vlasta je tu s nama, pa mi bude ona uputila poslije nekoliko riječi. Eto, toliko od mene. Dobro nam došli. Igrom slučaja u školi i često čujem djecu pa kažu, kad im neko nešto kaže pa onda oni baš i ne vjeruju previše u to, onda već ima ona poštapalica pa nisam ti ja hlebinac. I često ih znam pitati, jer vi znate što se iza te poštapalice krije. U velikom broju slučajeva najčešće nemaju ni pojma, a vjerojatno ni ne znate da se iza toga krije i jedno mjesto. Gospodin profesor Darko Bubanko, akademski kipar i slikar, nešto će više reći o liku i dijelu Zvonka Pižira. Dragi prijatelji, poštovani prisutni, teško je ukratko reći sve ono što predstavlja ovakav rad, kakav je rad Zvonka Pižira, jer on zapravo obuhvaća sve ono što je bilo na neki način naivno čudo. Dakle, a to se uglavnom odnosilo na hrvatsku naivnu umjetnost i na neku duboku potrebu poetskog izraza koja je nikla u Hrvatskoj i proširila se cijelim svijetom. Zvonko Pižir je u Hrvatskom Zagorju jedan od tako vjernih i autentičnih sljedbenika takvog načina likovnog izražavanja, gdje je gospodin Depolo već napisao, kada je ranije govorio o njemu, kako je to put autodidakta, samouka, čovjeka koji u svijetu likovnosti mora sazreti sam i mora sam osjetiti što, kada, koliko i kako. Kada uđete u taj svijet naivnog slikarstva kako je kod Zvonka Pižira, sigurno da ćete se sjetiti i asocirat će vas na Miju Kovačića, na nekog uzora kojeg je Zvonko sigurno imao. Ali ono što kasnije, sad vidite, već cijeli jedan radni vijek je Zvonko aktivan i toliko prisutan u likovnoj stvarnosti Hrvatskoj, da ga svi prepoznaju. Prepoznajemo ga odmah po njegovom autentičnom rukopisu, po njegove likovnosti, a to je da Zvonko zapravo svoje motive reducira, dovodi do jednog sažetka. On zna apstrahirati neke stvari, a ujedno, ako gledate kroz sve te slike, proteže se određena sjeta, mir, nekakva distanca,
ujedno i ja to doživljavam i kao neka napetost, jer zvonko ulazi u neke momente ritmiziranja slike i njene kompozicije kroz zatamnjenja i kroz te tonalitete koje fino onda rasporedi slikom. U tome je on siguran, autentičan, likovno sazrio i što god da izvede u tom svom likovnom prizoru, mi ga odmah prepoznajemo. Primjećujete tu dramske elemente kada nešto stavi u prvi plan, a nešto drugo u drugi plan, kako to Zvonko izvodi ili s mrtvim prirodama ili s nekim detaljima, ili ostavi neki kotač ili negdje bunar, negdje plod. Ponegdje ćete vidjeti živo drvo i uvelo drvo, a u svakom segmentu slike primijetit ćete isto kako ne muči sliku, kako je slika živahna, kako je ona razigrana, kako je on zna mjerom i načinom okrenuti i tako uobličiti. Tako da, drago mi je da imamo ovakvu priliku vidjeti cijeli opus Zvonka Pižira, uz ono sve što znate da je već navedeno, koliko je imao samostalnih izložba, koliko je prisutan u humanitarnim akcijama i u skupnim izložbama i koliko je zapravo svuda prisutan. I ja mu zaista čestitam na ovakvoj i ustrajnosti i postojanosti. I Zvonku čestitam na uspjehu i na glavu. Bomo sam malo presekli, pa će nam klapa još dva zavisna klasika izvesti. Oh,
domaćica uvijek kaže, Nina Flego Mršić, već godinama ne propušta priliku da se i sama i svojim angažmanom uključi u obilježavanje tjedne kulture za ove športa u Svetom Križu Začetju, pa tako i ove godine, a će vas domaćica također pozdraviti sa par riječi. Nina, izvolite. Pozdravite pjesme koje bi ja zdrava, a reći ću vam zašto, a reći ću to i svima dragim gostima. Zašto? Prvo, dobrodošli, sretna sam što imamo ovdje ovu izložbu, imamo ih stalno. A ovi kaj moraju delati, recimo, ovaj naš slikar. Pa on je jedan retki Zagorec. Znate, ovi naivci, oni su bili hlebinci. A u Zagorju takvih bi bilo. On je urođenik. Pa bravo ti bi. Nažalost, ne mrete to danas pogledat u punom sjaju, iako će vam svako toliko osvetljiti slike, pa vi morate doći pogledat ove slike, jer to zaista vrijedi. Posebno fazani koji se tu i ovak i onak još uvijek kreću, hvala Bogu da se niko ne brine, inače za ove. Zvonko Pižir, također autor i umjetnik i sam čovjek se uvijek s par rečenica. Ja bih vas sve pozdravio, ja nisam govornik, neću vam govoriti ne znam što, ja sam slikar. Sve vas lijepo pozdravljam iz općine koji su organizatori, vlasnici dvorca. Pogledajte se slike i prosudite o njima sami. Zvonko, kratko, jasno, sadržajno, dajte mu kisti, to će raditi puno tužnih detalja. Predsjednik udruge za kulturu za ove šport i Svetog Križa Začetja, gospodin Stjepan Crvenečki, također ima par riječi. Zahvaljujem vam se svima što ste došli danas i uveličali ovo otvaranje. Nadam se da će od sljedećih 8 dana Svetog Križa Začetja biti dobro i interesantno, da će se svako naći nešto posebno za sebe, nešto o čemu se uživati. Nadam se da će nam dragi Bog dati i dobro vrijeme, obzirom na ono truda koliko su naši članovi udruge i svi ostali dali za sve to da se sve to može organizirati. Posebno bih se zahvalio gospodinu Zvonku na ovim predivnim slikama. Evo, primite ovoga. Buteljica možda dođe kakva ekstra inspiracija. Zahvaljujem se naravno i profesorici doktorici Mirni koja nas svake godine pušta u ovaj svoj dom, da možemo u njemu održati ovakve lijepe izložbe, jer drugog prostora u ovoj općini nažalost nema, koja bi bio adekvatno za to, pa vam se zahvaljujem i nadam se i dalje suradnji. Apsolutno, na suradnju možete računati. Rođice budu povetnule. Evo, zahvaljujem se i predsjednici Skupštine Krapinsko-zagorske županije, gospođi Vlasti Kubicki. Iskreno se nadam ovoga da će u sljedećem proračunu za naš prvi glas Zagorja biti malo veća cifra. Naime, čeka nas 50. godišnjica prvog glasa Zagorja i nadam se da će Zagorja nešto zapravo reći. Hvala vam na gospodinu recenzentu, izvolite, hvala vam na lijepim riječima. Hvala još jednom. Evo, s vlastom je obavljeni razgovor o 4 oka, Masa će nam se također kao predsjednica Skupštine Krapinsko-zagorske županije obratiti i naravno otvoriti ovu državu. Hvala lijepa. Pa ja sam prvenstveno Bistričanka i jako me obradovalo kad me je Zvonko zvali i pitali jel bom došla na izložbu, rekao si kako. A kad mi je još dal tu čast da vas pozovem da ove sve slike pogledate i da dakako budemo u Svetom Križu Začetju mi, Marija Bistrica i Gornja Stubica, iako sad je centar svijeta Gusakovec. Pa dobro, lijepo molim jedan pljesak za Gusakovec.
Klapa Bistrica. Ja znam da je sutra u Svetom križu otvorenje tjedna kulture, zabave i športa, ali vi svetokrišćani ste do sad već vidjeli sva otvorenja. Pa pozivam vas, naša Klapa ima sutra, ako bude dobro vrijeme, na trgu Pape Ivana Pavla II. Ima smotru Klapa. I to je četvrta, dečki, ispravite me. Četvrta je, i znate kaj, naša Klapa je izvrsna. Evo, hvala vam lijepa. I znate, kad ovaj gledamo ove sve Zvonkove slike, cijelo vrijeme mi se vrte riječi onog našeg pjesnika, kad bi mogel, ja bi štel, celi breg bi sobom zel. Znate kaj, ja bi si zela dosta tih slika. Pa evo, vas sve pozivam da pogledate slike. Mi Bistričanci znamo opus naših slikara, a evo, radujemo se ako još netko pogleda slike, ako mu se svidnu i ako dakako ovaj naš krtač sveta koji se zove Zagorje ponese ili daruje nekom tko mu je drag. Hvala lijepa poštovanoj milostivi gospođi Mirni, šta je naših slikara udomila ovdje. Hvala lijepa Tjednu kulture, zabave i športa, šta su eto našem slikaru dali mogućnost. Znate kako se veli, prvi mačići se bacaju u vodu, to je pred tjedan, ali ja mislim da je to jako uspjelo. Eto, i hvala svima koji su došli i čast mi je reći da, zahvaljujući ovim slikama, Tjedan kulture, zabave, športa u Svetom križu Začretu će biti puno bolje nego lani. Hvala vam. Hvala gospođo Budnicki. Vidim da ovi ručni ventilatori rade sve u 16, što se tiče službenog dijela, onog protokola kako smo završili. Još jednom molim vas aplauz za Klapu Bistrica koji su nam također pomoćni. U neslužbenom dijelu preporučujem domjenak, pripremili smo ovakvih pića pa da se možete osvježiti. Naravno, kao što reče Vlasta, razgledati slike i odlučiti koji ćete ponijeti sa sobom doma. Hvala vam lijepo. Thank you.